Dragi gledatelji, dobro večer i dobrodošli u Treći element. Naše velike zvijeri, ris, vuk i medvjed, nikog ne ostavljaju ravnodušnim. S jedne strane oni nas fasciniraju, a s druge strane pomalo ih se i bojimo. Možda bismo ih se manje bojili kad bismo znali da su oni zapravo jako daleko. Njih nema nigdje blizu nas. Jel va? Pa i ne baš. Velike zvijeri žive nedaleko od nas. U hrvatskim šumama žive sivi vuk, smeđi medvjed i eurazijski ris. Oni su dio naše prirodne baštine. To je rijetko zapravo u Europi da jedna zemlja ima očuvane tri populacije velikih zvijeri. Kako bi one ostale očuvane, naša zemlja ih je zakonom i zaštitila. I ne samo to, mnogi naši stručnjaci ulažu dosta truda i vremena u istraživanje populacije i njihovu zaštitu. A posebna se pažnja posvećuje komunikaciji s javnošću. Zato smo otišli do veterinarskog fakulteta kako bismo vidjeli što znanstvenici tamo rade sa vukovima. Na Veterinarskom fakultetu u Zagrebu istraživanja velikih zvijeri traju više od 30 godina. Počelo je s telemetrijskim praćenjima medvjeda, a poslije vuka i risa. Istraživanjima se, osim stjecanja temeljnih znanstvenih spoznaja o tim vrstama, prikupljaju podaci s pomoću kojih se razvijaju metode za praćenje stanja populacije velikih zvijeri u cijeloj zemlji. Iako je vuk jedna od najistraživanijih vrsta, još postoje mnoge nepoznanice. Podaci se prikupljaju na cijelom području rasprostranjenosti i onda se objedinjuju u nadležnoj državnoj instituciji, to je trenutno Hrvatska agencija za okoliš i prirodu, koja sve te podatke spaja u jednu bazu i onda uz našu pomoć i pomoć podatka koje smo mi stekli tijekom istraživanja ih tumači i donosi stanje populacije. To ne uključuje samo brojnost, nego i rasprostranjenost i trend, smrtnost koja se također non stop prati i za koju smo također mi zapravo najviše nadležni, jer sve mrtve vukove koje nađemo bilo gdje u Hrvatskoj dovozimo na fakultet gdje na patologiji ih pregledavamo i sa biološke strane i sa veterinarske strane da bi saznali populacijske parametre na osnovu tih jedinki koje pregledavamo. U Zavodu za biologiju Veterinarskog fakulteta istraživanja su usmjerena na takozvanu prostornu ekologiju vuka. To znači prikupljanje informacija o tome koliko je vuku potrebno životnog prostora, koliki je teritorij čopora, koliko se dnevno i godišnje kreću, kakva je dnevna ili sezonska aktivnost, prehrana, brojnost jedinki u čoporima i sl. Novije vrijeme genetika je jako popularna, dosta smo istraživali genetiku, gdje smo čak napravljeni cijeli genom vuka je određen. Jel? Što se tiče veličine životnog prostora koje trebaju vukovi kod nas, on varira ovisno o bogatstvu staništa. Recimo u Dalmaciji, Dalmatinskoj Zagori, gdje se vukovi glavno hrane domaćim životinjama i otpadom i klaoničkim otpadom i drugim, vukovi trebaju negdje od 150 do 200 kvadratnih kilometara. Znači jedan čopor od 4-5 vukova treba 200 kvadratnih kilometara u Dalmatinskoj Zagori, dok u Gorskom Kotaru treba čak 350-360, znači više. Tamo se hrane jelenima, srnama kojih nema tako puno kao stoke po jedinici površine, zato im treba više prostora. Još je to veća površina ako se radi o recimo velebitu, na kojem nema baš puno jelena, samo nešto srna i divlji svinja. Dakle, jedan čopor da bi imao dovoljno hrane mora pretraživati prostor od preko 700 kvadratnih kilometara. Istraživanjima je također utvrđeno i križanje vukova i pasa, što je posljedica utjecaja čovjeka. Ljudi i dalje, nažalost, ubijaju vukove i to ilegalno. I događa se da ti mladi vukovi koji se traže partnera za parenje ne mogu pronaći drugog vuka, ali mogu naći psa prije nego pronađu vuka. I onda se pare i to se u pravilu do sad svi vukovi koje smo pronašli da su zapravo bili križanci, su bili križanci između vučice i psa. Od nekih 150 pregledanih uzoraka pronašli smo 5 jedinki koje su bile križanci vučice i psa i svi oni su bili iz južnog dijela Hrvatske, znači iz Dalmacije. Dakle, izgleda da tamo postoji najveća turbulencija, to jest obrta jedinki, znači nepostojanje neke stabilne strukture populacije, a to je opet posljedica utjecaja čovjeka na njih.
Sukob vuka i čovjeka zbog nanošenja štete u stočarstvu i zakupljenim lovištima dobro je poznat problem u upravljanju i gospodarenju tom vrstom. No javljaju se i novi problemi. Primjerice, zbog gradnje autocesta i vjetroparkova, vučja se staništa mijenjaju, smanjuje se njihova kvaliteta i unosi nemir među životinje. Sve su to izazovi na koje znanstvenici nastoje odgovoriti, kako bi se vrsta što bolje zaštitila i očuvala. S nama su večeras i drugi znanstvenici s Veterinarskog fakulteta. Tu je profesor Tomislav Gomerčić. Dobar večer. Dobar večer. I docentica Magda Sindičić. Dobar večer i dobro nam došla. Tomislave, Josip je u prilogu spomenuo malo kako stoji populacija vukova. Ti se primarno baviš istraživanjem risa. Pa kako je sada stanje s populacijom risa? Da, ris ima drugačiju priču. Meni svaka vrsta ima za sebe jako lijepu priču. Ris je inače kao populacija nekad isto naseljavala cijelu Europu, ali je u 19. stoljeću istrebljen zapravo skoro cijelog dijela Europe ili u 90% Europe ga više nema nigdje. Tako je bilo i u Hrvatskoj, to jest u bivšoj Jugoslaviji, tako da se računa da je zadnja jedinka tog autohtonog risa bila odstreljena 1903. godine. No, 70 godina nakon toga su lovci uvidjeli 1973. godine da bi bilo pametno risa ponovo naseliti, jer da bi ovi prostori bili dobro da imamo populaciju risa. To se i desilo. 1973. godine su naseljene 6 jedinke. U to doba se u cijeloj Europi su se naseljavali risa i bilo je zapravo 14 različitih reintrodukcija riseva da se vrate nazad u Europu. I zapravo Hrvatska, to jest Slovenija, bila jedna od najuspješnijih reintrodukcija. Zapravo kod ostalih nisu ni uspjeli, osim u Švicarskoj. Tako da po tome smo poprilično i poznati da je populacija riseva u Hrvatskoj. Koji bi bili razlozi da reintrodukcija nije uspjela u tim drugim zemljama? Ne znam za svaku pojedinačnu zemlju, ali recimo za Njemačku znam da su tamo lokalno stanovništvo, da je te risove kad su bili ispušteni, da su ih pobili u roku od tjedan dana. Uh-huh. Tako da očito kod nas su bile takve prilike da su ljudi u to doba htjeli da se ris vrati na ova područja. Njemci su malo efikasniji od nas. Ili su bili razvijeni pa im onda smetalo za stočarstvo ili ne znam razloga. Zašto su nama bili interesantni risovi, lovcima? Mislim, je samo zbog lova ili je bio još neki razlog? Pa ja mislim da se to svodi na onu priču u Africi, imate lavove, ako hoćete ići u lov na u Afriku, hoćete da su tamo i lavovi, onda je to divlja atmosfera, tako da mislim da su i lovci zapravo svjesni, oni jesu jedni od ljudi koji su najviše u šumi, u prirodi i sami imaju osjećaj za takve nekakve velike predatore da su potrebni u nekom ekosustavu. Magda, ti si radila doktorat baš o risovima. I to konkretno, to je bila populacijska genetika. Što nam je zanimljivo u populacijskoj genetici risa? Risovi, kao što je rekao Tomislav, imaju izuzetno zanimljivu priču. Nestali su u jednom trenutku, onda smo ih ponovno naselili i kao što je rekao, to naseljavanje je bilo izuzetno uspješno. Populacija je strelovito rasla. 73. su naseljene 3 ženke, 3 mužjaka i sve 3 ženke su te prve zime imale mlade. I već 74. su primijećeni u Hrvatskoj. Prvi ris je zamijećen u Hrvatskoj. I onda je populacija rasla, zauzimala stanište, proširila se sve do Bosne i Hercegovine i dosegla vjerojatno 90. nekako svoj maksimum. Ali onda smo od kraja 90. godina počeli primjećivati da se nešto mijenja, da populacija stagnira i da počinje padati brojnost. I izvještaj sa terena, istraživanja sa terena su upućivala na to i zapravo nama je bio izazov saznati u čemu je problem, što se događa sa populacijom. Neke hipoteze koje smo imali, 3 hipoteze su bile da je problem u fragmentaciji staništa, gubitku staništa, da možda nema dovoljno pljena, jer u to razdoblje se počelo poravljati populacija vuka, počeo vuk se širiti, dizati svoju brojnost. A 3. hipoteza je bila da je došlo do problema parenja u srodstvu. Znači, 73. godine smo naselili 6 životinja i po zapisima sa mjesta hvatanja smo pronašli zapravo da su već tada među tih 6 životinja imali 2 para. Mamu i sina i brata i sestru. I znamo kao i kod ljudi, kada se međusobno razmnožavaju bliski srodnici,
dolazi do nekakvih genetskih poremećaja, odnosno omogućava se ispoljavanje onih recesivnih alela koji nose razne bolesti. Tako da je nama bio izazov saznati što se događa sa našim risovima i s njihovom genetikom. To je bio moj zadatak u sklopu mog doktorata. Paralelno jedan kolega u Sloveniji radio doktorat i nama je najveći izazov bio prikupiti uzorke, jer u tom trenutku je populacija koja je živjela tada u Hrvatskoj i Sloveniji bila poprilično malena i jako je teško doći do uzoraka. Onda smo imali razne aktivnosti da prikupimo uzorke od postojeće populacije i još smo uz to prikupili uzorke svih trofeja koji su bili odstreljivani od 1978. do trenutka kad smo radili istraživanje. Znači kad se 74. prvi ris pojavio u Hrvatskoj, 78. je prvi odstreljen. I na sreću, jedan gospodin koji se bavio sa lovnim gospodarenjem, Alojzije Frković, je vodio jako detaljne kronike o tome što se događa s risom u Hrvatskoj i on je zapisao svakog risa koji je ikad odstreljen ili je nastradao zbog drugih razloga. I na temelju njegovih tih podataka smo mi obišli sve te lovce iz uzoraka trofejnih krzna, štavljenih krzna i lubanja. Smo uzeli uzorke iz kojih smo izolirali DNA. Gledali smo dva markera, mitohondrijsku DNA i mikrosatelite. I na temelju njih smo, nažalost, doznali da je naša populacija u jako lošem stanju, da se ispoljava nešto što se naziva depresija zbog parenja u srodstvu, odnosno da imamo jako srodne jedinke koje se međusobno razmnožavaju. Čak na toj razini možemo reći da nam je cijela populacija zapravo povezana u prvom koljenu, da tako laički to predstavimo. I to naravno onda donosi niz deformacije koje tim životinjama otežavaju i razmnožavanje i preživljavanje. I to je zapravo onda razlog zbog kojeg smatramo, naše znanstvene istraživanja su uputila na to da je to primaran razlog zbog kojeg nam pada populacija, pada brojnost i zapravo smatramo da je danas dovedeno pred rub opstanka. Dakle, da je ovo stanje neodrživo i ako nešto ne promijenimo, da će nam populacija ponovno nestati. I što sada poduzimate? Znači, kako su vam sada koncipirane aktivnosti vezane za očuvanje populacije risa? Pa, evo, nakon dugo godina uvijek su bile preporuke da se prvo naziva se osvježavanje krvi. Jednostavno, da kako su današnja populacija osiromašena sa genima, da se probaju populaciju donijeti novi geni. I sad, nakon nekoliko godina pisanja projekata, evo, ove godine, to je 2017. godine, prošao jedan veliki europski projekt gdje je uključeno 5 zemalja različitih, gdje je glavni cilj je dovesti nove životinje radi osvježavanja krvi, radi dovađanja novih gena. Znači, nije cilj projekta povećati brojnost risa, ali tih nekoliko životinja koje će se dopeljati neće drastično povećati populaciju, nego dovesti nove gene da se osigura opstanak riseva na dulji niz godina. Odakle ćete ih? Aha, ovi risevi, ne znam da li smo spomenuli, koji su do sada živjeli kod nas, znači ova druga generacija riseva je dopeljana iz Slovačke, iz Karpata, tako da je i preporuke oko svega toga je da ponovo se dopeljaju životinje iz iste populacije. Nama najbliža populacija koja je ostala iz onih starih dana je balkanska, naziva se balkanska populacija, to je područje Kosova, Makedonije, jedan dio Srbije. Oni su genetski malo različiti i zapravo su preporuke da kada se uvažaju novi geni, da se populacija ostavlja, da se uzima iz iste populacije životinje. Koliko ima riseva u Hrvatskoj? Da, to je uvijek škakljivo pitanje. Sa velikim zvijerima uvijek ih je teško zapravo imati nekakvu dobru metodu za određivanje. Procjenjujemo na negdje između 40 i 60 životinja. Kažem, ti podaci su dosta onak šturi, dosta čak i veliki raspon populacije, za duplo skoro. Ali evo, za sada najbolje podatke koje imamo, tako procjenjujemo. I kako znaš koliko ih ima? Kako ih brojiš? Da, za određivanje populacije postoje nekakve metode i sad jedna od glavnih metoda koju bi htjeli u sklopu ovog projekta da znamo stanje prije nego što uvezemo nove životinje, je pomoću fotokamera. Naime, ideja nam je da se na cijelo područje rasprostranjenosti risa, što je Gorski kotar i Lika, postave kamere u šumu koje bi slikale životinje. Pa tako među inim životinjama bit će i fotografija risa. Zgodna je stvar kod fotografiranja riseva da po rasporedu točkama na krznu možemo životinje međusobno razlikovati i da na taj način odredimo brojnost populacije.
to je jedan od načina za određivanje. Postoje još i druge metode, recimo kao sakupljanje izmeta ili bilo kojih neinvazivnih uzoraka kao što je mokrača, dlaka ili bilo koji uzorak koji nađemo na terenu i na temelju DNA pretraga da možemo identificirati pojedine životinje i na taj način odrediti veličinu populacije. Magda, što je još bio veliki izazov kod ovih istraživanja koje si ti radila? Evo, tu smo čuli recimo kako razlikovati jedinke, to je dosta zgodno. Pa, primarno izazov kod risa je što ga ima malo, što živi skrovito i povučeno od ljudi. Možda možemo najlakše povući paralelu sa istraživanjima medvjeda, kad već govorimo o velikim zvijerima. Znači, medvjed je u Hrvatskoj prisutan u poprično velikom broju. Populacija je procijenjena upravo ovom metodom hvatanja, ponovnog hvatanja, identificiranja jedinke iz izmeta na oko 1000 životinja. I znači, kad radite istraživanje na 1000 životinja ili možda na nekakvih 50-ak, 60-ak, ogromna je onda razlika čisto u količini uzoraka koji su vam dostupni. Za svaku vrstu imamo specifične istraživačke metode koje su prilagođene u toj vrsti i dostupnosti uzoraka. Kod risa, kao što je Tomislav rekao, nam je trenutno jedna od metoda koje najviše koristimo zbog uložene količine energija i novaca, naravno, i rezultata koje dobijemo su te kamere, fotozamke. Druga metoda nam je prikupljanje bilo kakvih podataka o prisutnosti životinje. Znači, možemo povući paralelu sa medvjedom. Podatak da je netko u Hrvatskoj vidio medvjeda u šumi nije nikakva revolucija, nije neki kao nama toliko bitan znanstveni podatak, jer manje više bilo tko ko planira malo duže vremena po Velebitu ili po Gorskom kotaru će naići na medvjeda. Kada netko susretne risa u šumi, uspije ga fotografirati, vidjeti uopće trag risa u blatu ili u snijegu ili nađe neko markiralište gdje ris trljanjeno stavlja u svoje dlake i svoj miris, to je za nas izuzetno bitan podatak. Zato smo recimo napravili jednu veliku bazu podataka koja je dostupna online, svima javno je dostupna, svatko je može pogledati, u kojoj smo pohranili sve podatke o prisutnosti risa koje imamo od naseljavanja 1974. do danas. I na taj način zapravo pokušavamo pratiti rasprostranjenost, gdje je sve populacija danas prisutna. Jer kad upravljamo s populacijama divljih životinja, dva podatka su nam temeljna. Jedno je rasprostranjenost, gdje je ta vrsta, odnosno populacija, sve prisutna, i druga je ta procjena brojnosti. I kod mnogih vrsta je to vrlo jednostavno za saznati. To je bazični podatak, dok mnogih vrsta je to ogroman izazov. Znamo, kod risa nam je u ovom trenutku izazov uopće utvrditi točne granice rasprostranjenosti, što ćemo također taj podatak dobiti pomoću fotozamki, a posebno veliki izazov je napraviti procjenu brojnosti. Jel bi procijenili brojnost pomoću fotozamki, morate imati izuzetno veliku mrežu, gustu mrežu postavljenu fotozamki. Dok recimo, kada se radila procjena brojnosti medvjeda, se radilo prikupljanje tih uzoraka i izmeta. Tu je bila nezgodna situacija što ste morali pokupiti jako veliku količinu, 3000 izmeta, da bi procijenili veličinu populacije. Kod risa bi možda mi trebali prikupiti 150 uzoraka izmeta da imamo kvalitetan uzorak za procjenu brojnosti, ali nam je nemoguće prikupiti toliko izmeta jer ris djelomično zakapa svoj izmet, skriva ga. Znači, imate malo životinja koji žive skrovito, dubokim dijelovima šume, boje se ljudi i onda još zakapaju svoj izmet. Stvarno, izazov pravi. Možda je recimo zanimljivo jedna od metoda koje smo koristili kako prikupiti uzorke DNK su bile zamke za dlaku. Znači, recimo ti uzorke izmeta i urina nam je najlakše prikupiti kad padne snijeg, pa se hoda po šumi da biste naišli na trag risa i onda prateći trag ćete naići na mjesto gdje je on stavio snijeg malo žući. Gdje je snijeg malo žući i onda na svu sreću danas je tehnologija toliko razvijena da iz tog uzorka urina na snijegu mi možemo izolirati stanice. Mi smo, kad smo radili moj doktorat i sada ćemo ponovno u sklopu ovog projekta to raditi, ćemo u šumi postavljati zamke za dlaku. To su zapravo stupići koji na sebi imaju traktant. Biljka mačja menta u sebi ima aktivnu tvar koja kod svih mačaka izaziva nešto kao afrodizijački učinak, oni se počnu trljati. Na stupićima se onda nalazi ili nekakav čičak, nekakve tanke žicice ili sad pokušavamo razviti, naše kolege u Sloveniji razvijaju nekakve aktivne klopke koje kada risa približi tom stupiću i privuče ga taj miris te aktivne tvari, on se počne trljati i onda nam ostavi svoj uzorak dlake.
Kada smo to radili, prvi put kad smo radili istraživanje populacije, naši kolege u Sloveniji su testirali stupiće u zoološkom vrtu, tamo je super funkcioniralo, risa u zoološkom vrtu su se trljali, dobili bi busat. Dlake, puno korijene, imate iz čega izolirati. Kada smo postavljali u Hrvatskoj u šumi, te stupiće, uglavnom su nam se medvjedi igrali s njima, žvakali ih raznosili i onda biste imali stupić na kojem imate grumen medvjeđe dlake i ako kopate po tome, eventualno nađete jednu malu dlaku risa. I s time da je stupiće trebalo obilaziti što češće ili tako male tanke dlake pod utjecajem atmosfere propada DNA. Tako da je to bio ogroman trud uložen. Mi smo na kraju možda imali 10 uzoraka dlake s kojih smo stvarno uspjeli izolirati DNA. Evo, čuli smo dosta priče i o vukovima i o risovima, a čuli smo i nešto o medvjedima. Da čujemo malo više, svratili smo također do Veterinarskog fakulteta. Populacija medvjeda u Hrvatskoj danas se smatra stabilnom. Procjenjuje se da ima oko 1000 jedinki smeđeg medvjeda koje su dio populacije Dinarskog masiva. Nastanjuju područja Gorskog kotara, Like i dijelove Dalmacije. Potkraj 2015. godine u sklopu projekta Life Dinalp Bear ponovljena je procjena brojnosti populacije. U jesen te godine smo vrlo intenzivno sudjelovalo i preko 2000 ljudi u tim akcijama, znači skupljalo se izmet medvjeda u razdoblju jeseni od 9. do 12. mjeseca, jer to je razdoblje kad medvjedi najviše jedu, kad su u procesu hiperfagije, kada prikupljaju hranu, znači za pripremu za zimski san. Tako je. U tih 3 mjeseca je prikupljeno preko 2200 uzoraka izmeta koji su obrađeni u laboratoriju Biotehnološkog fakulteta u Ljubljani i prvi preliminarni rezultati pokazuju da je populacija medvjeda u Hrvatskoj stabilna i da se upravljanje radi na dobar način. U projektu Life Dinalp Bear upravljanje i zaštita populacije smeđih medvjeda u sjevernim Dinaridima i Alpama uz Hrvatsku sudjeluju Slovenija, Austrija i Italija. Cilj je dugoročno očuvati populaciju smeđeg medvjeda u spomenutim područjima. Kroz projekt nastojimo nekako sve obuhvatiti problematiku medvjeda. Radi se znači istraživanja i sama rezultati tih istraživanja se primjenjuju odmah kroz projekt. Tako, na primjer, jedna od većih akcija, osim ovog genetskog prebrojavanja medvjeda, je bila ispriječavanje stradavanja medvjeda na cestama, posebice na autocesta Rijeka-Zagreb, koja je također partner u projektu. Analizama stradavanja medvjeda na autocesti su se ustanovile takozvane crne točke na autocesti i onda se na tim mjestima postavila električna ograda i to paralelno sa već postojećom ogradom koja naravno ima zadatak da spriječi ulazak medvjeda i ostalih divljih životinja na autocestu. I rezultati su pokazali da je da je prolazak životinja na autocestu smanjen od kad se postavila električna ograda. Postavljena je ukupno u duljini od 30 km sa obje strane autoceste. Postavljene su i posebne kante za smeće koje sprečavaju širenje mirisa hrane i koje medvjed ne može otvoriti. Isto tako postavljena su jednosmjerna izlazna vrata na autocestama koja životinja može sama gurnuti i izaći. Osim praćenja populacije, upravljanja i zaštite smeđim medvjedima u sjevernim Dinaridima i jugoistočnim Alpama, ciljevi su projekta smanjenje broja sukoba između čovjeka i medvjeda te promoviranje suživota. Kroz razgovore sa tim interesnim skupinama mi nastojimo njih educirati i da se primijene prije svega mjere prevencije, tako da se te štete prije svega spriječe. Jedna od najboljih mjera prevencije se pokazalo stavljanje električnih ograda. Znači, imate pčelinjak, ugradite ga električnom ogradom i medvjed jednom kad ga ta struja malo pecne, jel? Onda nije baš više sklon dolaziti na ta mjesta. Također, ako imate ovce, isto ugradite pašnjake, jel? Ako možete, ili se čuva sa pastirom i sa psima i noću se te ovce zatvaraju. Na taj način se spriječava, znači, nastanak šteta. Ako se šteta dogodi, ipak, za isplatu šteta u medvjeda su odgovorne, znači, lovačke udruge, to je lovozakupnici, koji gospodare sa lovištem na kojem je taj medvjed napravio štetu.
Magda, evo čuli smo u prilogu da se spominju neke interesne skupine, to mi malo zlokobno zvuči. Koje su te interesne skupine kad govorimo o velikim zvijerima? Znači, kad govorimo o velikim zvijerima, moramo zapravo razjasniti da su to životinje koje su velike fizički i koje sa svojim načinom prehrane zapravo od davnih dana povijesti dolaze u nekakav oblik sukoba sa čovjekom. Vuk jede srne, jelene, divlje svinje koji su interes i lovaca, njima se lovno gospodari. Također, medvjed može doći u sela, jesti smeće, otvara košnice u potrazi za ličinkama. Mogu sve te životinje ponekad napasti i domaće životinje činiti štetu čovjeku. A naravno samim time što su tako velike i krupne, imaju velike zube, potencijalno predstavljaju nekakvu opasnost za čovjeka. Bila ta opasnost stvarna ili malo potencirana pričama o crvenkapici ili vuku i sedam kozlića. Tako da je uvijek postoji taj nekakav konflikt između čovjeka i velikih zvijeri i kad nadležne institucije donose odluke kako postupati sa tim populacijama, da li one trebaju biti zaštićene, da li trebaju ih se odstreljivati, da li mogu biti divljač, kako treba rješavati nekakve probleme, nekakve sukobe koje nastaju, treba uzeti u obzir stavove i mišljenja svih interesnih skupina. Znači, to su sve one skupine koje dolaze u kontakt sa tim životinjama i međusobno utječu jedni na druge. Recimo, kod nas na istraživanja kad radimo sa risom, jedna od najvažnijih interesnih skupina su naravno lokalno stanovništvo koje živi na području rasprostranjenosti gdje su te životinje prisutne. Izuzetno bitna interesna skupina su lovci. Znači, kao što je Tomislav rekao, lovci su ti koji provode najviše vremena u šumi. Oni su ti koji su stalno u interakciji sa vrstama, bilo sa velikim zvijerima, ali i sa njihovim plijenom. I imaju gospodarski interes također tu. Bitna interesna skupina u priči sa velikim zvijerima su naravno i nadležne državne institucije koje donose odluke o tome što se treba, kako treba s njima postupati. Interesna skupina je i šira javnost. I oni možda koji žive u Zagrebu, kao što ste na početku rekli, misle da su velike zvijeri daleko, oni isto imaju nekakav svoj stav i mišljenje o tome na koji način treba postupati. Treba li možda zaštititi neke više vrsta ili manje? Da. Znači, kada se donose odluke postupcima, te odluke morate donijeti u skladu sa mišljenjima svih tih interesnih skupina i morate naći način kako ih pomiriti. Jer ako donesete odluku koja je suprotna stavovima glavnih interesnih skupina, onih najvažnijih koji imaju najveći utjecaj, onda je ta odluka besmislena, što se naravno ponekad u povijesti i događalo. Mi znanstvenici smo također jedna interesna skupina, ali ja volim isticati da smo mi tu neutralni. Mi tu trebamo biti neutralni. Mi smo ti koji prikupljamo znanstvene podatke, koje svoje znanstvene podatke obrađujemo i prezentiramo ili u obliku znanstvenih radova ili nekakvih izvještaja prema nadležnim državnim tijelima i onda bi oni temelju naših znanstvenih podataka, na temelju socioloških analiza, stavovima interesnih skupina, trebali donijeti odluke što i kako postupati. Mi ćemo, na primjer, u sklopu ovog našeg Life Links projekta kojeg Tomislav naveo, kojeg financira Europska unija, napraviti veliko istraživanje stavova javnosti o risu. Na početku projekta, sada prije naseljavanja, da vidimo da prilagodimo zapravo svoje postupke prema toj javnosti i prema lovcima posebno. I onda nakon projekta će se ponovno napraviti istraživanje stavova javnosti da vidimo kako smo posao napravili. Da li smo išli u pravom smjeru ili trebamo korigirati svoje postupke. Jer možemo mi doseliti 5000 životinja, ali ako lokalno stanovništvo ne prihvaća te životinje, uzalud nam sam trud. Kao što je bilo u Njemačkoj na početku. Da. I zato mi stalno ističemo da je nama izuzetno bitna suradnja sa lovcima. Oni su stvarno ti koji nam trebaju biti, koji želimo da nam budu partneri i u našim istraživanjima, a posebno u ovom projektu. Tomislave, Magda je spomenula moguću opasnost za čovjeka. Da li su zvijeri opasne za čovjeka? Trebamo li ih se bojati? I što napraviti ako u šumi sretnemo, recimo, medvjeda ili vuka? Da, to obično ljudi svi vole pitati takve stvari. Naravno, zvijeri su, tako da jesu to predatori i podrazumijevaju da se hrane sa i velikim pljenom. Ne? Tako da potencijalno da, ali naravno svaka vrsta i zbog svoje povijesti i zbog svoje rasprostranjenosti i načina života drugačije reagira na ljude. Tako da od ove tri zvijeri, ako već govorimo, koja bi bila najopasnije, susret sa medvjedom, sigurno. I to pogotovo ako se radi sa ženkom koja ima mlade. Ne ona da bi namjerno napala, jer zapravo medvjedi u 95% slučajeva se hrane
proteinima biljnog porijekla, znači sa biljem, sa nekakvom bukvicom ili tako nekakvim prehranom, nego više zato li su prepadnuti, zato li se osjećaju ugroženim, pogotovo opet rekao sam ako se nalazi ženka sa mladim. Ona ako nađe u nekakvoj blizini se da su ljudi preblizu, onda će ona isti tren štititi mladoj i u tom trenutku bi mogla napasti. Medvjedi su zbilja ozbiljne, velike životinje. Jedan udarac od medvjeda vas sigurno može ubiti. No, najbolje gledati zapravo što se u povijesti dešavalo. U Hrvatskoj ili zapravo u bivšoj Jugoslaviji, ja mislim da je zadnji slučaj zabilježen prije jedno 30 godina ili tako negdje, prije jedno 30 godina. Ono čega se ljudi najviše boje su vukovi. Ko vukovi su ti koji su zločesti, jedu ljude, ne znam šta. Da li radi povijesti što se s vukovima dešavalo, da su oni najviše stradavali od ljudi, vuka vam je skoro nemoguće vidjeti. Prvo, vuk ima jako dobro osjetila, ima izrazito dobar i njuh i sluh, tako da u prirodi vuka ćete skoro nemoguće vidjeti. On se toliko panično boji ljudi da čim vas osjeti, bježi. Tako da se vukova ne trebate sigurno uopće bojati. A ris nije tako ni velika zapravo životinja i nije nikad zabilježen napad na čovjeka, tako da kaže se da je ljut kao ris. Da, mislim, to je, jeste vidjeli kada mačku običnu koja sikće. Sad si uzmite mačku koja sikće od 5 kila i uzmite mačku od 20 kila koja sikće i koja je stvorena da ubija druge da bi se prehranila. Ja sam jednom kad sam uspavljivao životinju koju smo lovili, da bi je označili sa ovim, kako se zove, ogrlicom, zbilja kad zasikće, zaledi vam se krv u žilama. To je baš jako, jako onak, grozno. Tu je isto, sam htio spomenuti koliko je vjerojatnost da susretnete određenu životinju. Recimo, za vuka ćete zbilja rijetko, to zbilja imate samo lovnike koji su jako strpljivi da bi mogli vidjeti vuka. Medvjeda ima toliko puno, pa je relativno velika vjerojatnost da ćete ga vidjeti, niti on panično bježi od ljudi. Tako da to je poprilično zgodno i lijepo vidjeti medvjeda. Risa je, ima jako malo, tako da je mala vjerojatnost da ćete naletiti na njega, ali on ko prava mačka, on zapravo ponaša se kao da je nevidljiv. Ili, ne znam, ili misli da se ne vidi, no u svakom slučaju ne bježi od ljudi. Tako da kada ima nekakvu dojavu da je neko došao u kontakt sa risom, uvijek imate sad kako svi imaju mobitel ili nekakvu fotografiju, svi prepričavaju kako su ga gledali po 15-20 minuta, da on nije bježao i takve stvari. Tako da svaka vrsta ima svoju priču. A evo, spomenuli smo i lovce u našem razgovoru, pa smo isto tako razgovarali sa lovcima o njihovom pogledu na problematiku velikih zvijeri. Vuk i ris strogo su zaštićene vrste. To znači da se ne smiju uznemiravati, loviti, držati u zatočeništvu, uzgajati, ozljeđivati, ne smije se trgovati njima, niti se smiju ubijati, a zabranjeno je i uništavanje njihova staništa. Smeđi medvjed zaštićena je vrsta, ali se za razliku od vuka i risa smije loviti. Pritom lovci moraju poštovati sve zakone i direktive. Mada moram reći i da postoje i neki izuzeći, odnosno odstupanja, zakon 16 direktive o staništima govori da se svejedno usprkos zabrani, znači ubijanja, odstrela, hvatanja tih životinja, može to činiti u slučaju zaštite ekosustava, u slučaju zaštite ostalih zaštićenih životinskih vrsta, u slučaju zaštite imovine ljudi, u slučaju recimo počinjenja šteta na poljoprivredi i na šumarstvu. Konkretno to znači kod medvjeda, mi svake godine gospodarimo po planu gospodarenja smeđim medvjedom, a taj plan, kao što sam rekao, je donesen još davne 2005. godine prvi puta i prema tom planu i prema akcijskom planu mi moramo striktno provesti sve radnje koje se odnose na odstrel, na čuvanje, na zaštitu, znači i na prihranu divljači. Svake godine se donosi akcijski plan, to je godišnji plan na temelju kojeg se određuju i odstrelne kvote. Zadnjih godina odstrelna kvota koja je bila dozvoljena za Hrvatsku je 120 grla, a još se predviđa dodatnih 10 grla za interventni odstrel i 20 grla za ostale mortalitete. To su gubici, na primjer, koji su najčešći u prometu zbog ubijanja mladunaca od strane odraslih medvjeda, od bolesti, od starosti i tako dalje. Dok su lovci gospodarenjem medvjedom i risom uglavnom zadovoljni, s vukom imaju više problema. Prije svega, sumnjaju u procjenu brojčanog stanja vukova. Mi lovci tvrdimo da ih ima sigurno preko 200, zbog toga
jer je vuk životinjska vrsta koja naseljava nova područja. Mi smo do prije 20 godina imali vuka samo na području Gorskog kotara, Like i Dalmatinske zagore, međutim sada imamo vuka i na području Istre i Čičarije, na području Korduna, na području Banija, imamo na gorama Slavonije, tako da vuk nije valjda jedina vrsta na svijetu kojem se broj smanjuje, a da nastanjuje neke nove prostore. Budući da nema kvota za odstrel, lovci kažu ne mogu utjecati na populaciju vukova. A budući da gospodare plijenom vuka, smatraju da je logično da gospodare i vrstom koja je na vrhu prehrambene piramide. Sama divljač koja je plijen, dakle crna divlja svinja i jelen su plijen vuka i taj plijen plaćaju lovci ako oni nisu zaštitili vuka, nego ga je zaštitila država. A plaćaju na taj način da se samo lovozakupnina određuje prema odstrelnoj kvoti u 10. godini važeće lovno-gospodarske osnove. I to znači ako na primjer ima, da jedan banalni primjer stavimo, lovovlaštenik ima pravo odstreliti 10 jelena i ako mu vuk pojede od toga 3 jelena, on plati 10, a konzumira svega 7, a ovih 3 mu ne nadoknađuje država. I nepravedno je to da je u lovozakupnina, odnosno da se određuje lovozakupnina na isti način na područjima gdje jesu velike zvijeri i nisu velike zvijeri. Dr. Majnarić ističe da je upravo zbog toga što ne postoji kvota za odstrel prisutan ilegalni lov, a ni znanstvenici ne mogu lako doći do primjeraka za svoja istraživanja. Svaka čast nacionalnim parkovima, ali u lovištima gdje lovolaštenici gospodare sa pljenom vuka, morali bi i sa vukom gospodariti koji je na vrhu prehrambenog lanca i koji itekako utječe na populacije. Tomislave, koliko krivolov ugrožava populacije velikih zvijeri? Da, to je opet specifično za svaku vrstu pojedinačno, svaka ima svoju problematiku. Kod medvjeda nije problem. Naime, medvjed je lovna vrsta i s njim se zapravo uvijek gospodarilo. Medvjed, kad dopeljate gosta u lov, za jednog medvjeda možete dobivati poprilično dobre novce za takve stvari. Tako da je tu lovcima uvijek bilo u interesu zaštititi medvjeda. Tako da krivolova kod medvjeda skoro nikad nije bilo, jer su to tako rijetki slučajevi. To vam je u rangu kao da negdje u nekakvom selo dođe pa da neko ukrade vam auto, tako je, da neko odstreli medvjeda. Za ove druge vrste nisu nikad gospodarski bile tretirane i zbog toga su oni uvijek, ako su radile nekakvu interakciju s ljudima, uvijek su smatrane sa štetom, što i jesu. Mislim, životinja koja pojede nekom lovcu srnu, to je jedna srna manje za njega. Kod riseva je veliki problem, zato je, i to je jedan od razloga zašto su risevi istrebljeni uopće iz cijele Europe, radi njegovog biološkog potencijala. Naime, tokom jedne sezone jedan par riseva može imati 1 do 2 mladih. Tako da njemu relativno teško se oporavlja kada prođe nekakva loša godina ili veliki odstrel. To je jedan od razloga. A drugi od razloga, što sam vam odmah na početku rekao, da je ris ne bježi zapravo od ljudi. Nije da se panično boji ljudi. Najveći problem je zapravo sa vukovima. Prvo, zato je njih ima puno više od riseva. Naravno, rade i veliku štetu lovcima, pa onda u najveći konflikt dolazi s njima. To je s jedne strane, a s druge strane zato se njihov plijen jako često lagano i nađe. Vukovi kad zakolju, onda tu srnu ili jelena rastrgaju, to obično onak izgleda kao krvavo cijelo polje, dok za razliku od risa on ubije životinju 2 metra od te lešine, uopće više ne možete ni znati da je neko nešto zaklo. Tako da je kod vukova je prisutan jako veliki krivolov. Sad, druga je stvar što je za sreću za vuka, da on ima poprilično dobar ili veliki biološki potencijal vrste, to jest jedan par vukova može u jednoj sezoni imati od 7 do 10 mladih. Tako da ako i drastično i padne populacija, ona se relativno brzo može obnoviti. To je jedan od razloga, iako je u povijesti uvijek bio jako omražen od ljudi, zapravo iz Hrvatske nikad i sa ovih područja nikad nije ga se uspjelo istrijebiti. Magda, iako pitanje zapravo za oboje, što dalje sad s ovim projektom?
Kud idete dalje i što nakon projekta, odnosno kako će dalje se razvijati ove vaše aktivnosti u zaštiti velikih zvijeri? Pa, trenutno je glavna aktivnost zapravo procijeniti stanje, prikupiti što preciznije podatke o tome kako je trenutno stanje sa risom. Zato nastavljamo prikupati uzorke za genetiku. Poslije to istraživanje, kada smo saznali da je parenje u srodstvu, problem bilo pred gotovo 10 godina. Uzorke koje smo prikupili u međuvremenu, nažalost, ukazuju nam da je situacija sve gora i gora i da ta efektivna veličina populacije i dalje pada. Tako da smo trenutno fokusirani na prikupljanje uzoraka, na istraživanje populacije pomoću fotozamki, da bi znači saznali točno gdje je rasprostranjena populacija, da bi mogli procijeniti brojnost i da bi zapravo saznali nekakav status, trenutni status quo, prije naseljavanja novih jedinki. Nadamo se da će od 2019. godine krenuti naseljavanje i onda ćemo sljedećih 4 do 5 godina naseliti godišnje, recimo prosječno po jednu jedinku. Nekakve 4 jedinke planiramo u sklopu projekta ispustiti u Hrvatsku i pratiti njihovu uspješnost, da li su se uspjeli razmnožiti ovdje, da li će uopće uspjeti preživjeti. Hoće li imati neke ogrlice? Naravno, nešto da bi mogli. Znači, pratit ćemo ih pomoću radiotelemetrijskih ogrlica. Upravo sada pregovaramo na evropskoj razini jedan veliki projekt, razvija se jedan novi sustav IKARU za praćenje divljih životinja, pa se nadamo isto u suradnju s njima, jer ove standardne radiotelemetrijske ogrlice GPS, GSM, često imamo tehničkih problema s njima, pa vam se dogodi da nakon što bilježite životinju za 2 mjeseca više ona ogrlica prestane raditi. A generalno nekakvi ono planovi i želje za budućnost, naši podaci zapravo pokazuju da stvari najbolje funkcioniraju kada vrsta dođe do takve stabilnosti, takve brojnosti, kada je to lovna vrsta, kada je to divljač. Znači, primjer upravljanja, odnosno gospodarenja s medvjedom u Hrvatskoj je zapravo jedan uzoran primjer za cijelu Europu. Mi imamo veliku, stabilnu populaciju koja kontinuirano raste. Nemamo gotovo minimalnih šteta imamo i na poljoprivredi i na stočarstvu. Imamo jako dobru suradnju sa svim interesnim skupinama i to je zapravo nekakav uzor. Uzor kako bi ja htjela da se možda jednog dana postigne i za vuka i za risa. I koliko god možda ljudi prema nama imaju viziju, ako smo mi znanstvenici, da to automatski znači da smo i zaštitari, da smo a priori protiv bilo kakvog lovnog gospodarenja. Ja sam tijekom rada zapravo shvatila da je najbolja situacija kada je ta vrsta toliko zdrava, toliko velika da se može s njom lovno gospodariti. I to po meni bila jedan idealan scenarij da u nekoj skorijoj budućnosti dođemo do toga. Samo za risa se nažalost bojim da smo daleko od toga, da treba će još dosta truda, dosta rada i dosta ulaganja. Ali evo, možda nam je nekakva pozitivna vizija vijesti iz Španjolske gdje oni imaju berijskog risa, drugu vrstu koja je stvarno bila dovedena pred rub izumiranja, procjenjivala se brojnost isto oko 50-ak životinja. Oni ih nisu imali odakle naseliti pa su ih uzgajali u zatočeništvu i danas je populacija nekakvih 10 do 15 godina kasnije, ne da više nije na rubu opstanka, nego se vratila i ponovno i u Portugal i nova staništa u Španjolskoj i može se uskoro možda čak i skinuti taj status kritično ugrožene. Takva varijanta kod nas nije jednostavno za izvest da se uzgajaju u zarobljeništvu. Ne vidim svrhu, zato ja mislim ono gdje smo mi detektirali problem, to je genetika, tako da mi vjerujemo da bi se moglo s ovim riješiti. Nije došlo do takvog, ovo u Španjolskoj je bio problem da su oni zbilja ostali na nekakvih 20-ak životinja i nisu znali kako bi to riješili i onda su jako radili, pazili ko s kojom životinjom križaju. A budućnost u Hrvatskoj velikih zvijeri? Pa velikih zvijeri, kažem, za medvjeda je jako pozitivna. Povijest je pokazala da vukovi nisu iščezli. Najveći problem s njima i mislim da s njima najviše treba i raditi, kažem, zaštita je sociološki problem, to nije biološki problem. I tu bi se zapravo više trebali sociolozi uključiti da te interesne skupine nekako nađu zajednički jezik, da zadovolje napola i lovce, da nas zadovolje i zaštitare i da se nađe nekakva sredina. Ja mislim za risa niko od lovaca nema jako negativan stav, tako da zapravo nemamo s time problem. Nadam se da će ovaj problem riješiti opstojnost risa na ovim prostorima za dulje vrijeme. Hvala vam svima na gostovanju u našoj emisiji. Pričali smo o zvijerima na zemlji, a u sljedećoj emisiji pričamo o zvijerima u svemiru. Apsolutno, ja mislim da se
ove galaksije, naročito njihove ogromne crne rupe u njihovim središtima, mogu apsolutno nazvati svemirskim zvjerima. Ono što je zanimljivo je kako mi uopće znamo da se u našim središtima naših i ovih drugih galaksija nalaze nekakve crne rupe i kako mi znamo kako uopće naša galaksija izgleda. I mnoga još druga pitanja koja su gotovo da su nemogući, ovako kad malo razmišljamo, gotovo da je nemoguće pronaći odgovor. Postoji uređaj koji nam je pružio sve te odgovore. Taj uređaj se zove radioteleskop i sljedeći put govorimo o radioastronomiji. A dotad nas pratite na HRT.hr-u, našem YouTube kanalu i Facebook stranici. Vidimo se za tjedan dana. Doviđenja.